provesti 40 godina rada u jednoj ustanovi kulturnoj kao što je Gradski muzej Varaždin je jako dugo vrijeme. A opet, meni se čini da je proletjelo jako brzo. Tu je bilo i stručnog rada i vođenja muzeja kao ravnateljice. Tu je bilo puno i učenja, puno suradnje s različitim kolegama. Dakle, to je jedno razdoblje koje je to obilježilo na svaki način moj život. Studiranje na Odsjeku za povijest umjetnosti Filozofskog fakulteta u Zagrebu možda ostavilo na mene jedan od najupečatljivijih tragova. Prije svega, Radovan Ivančević, profesor i dugogodišnji predsjednik Društva povjesničara umjetnosti Hrvatske, koji nas je naučio i kao pedagog, ali prije svega kao povjesničar umjetnosti, da od osnovnih postulata koje smo dobili kao studenti ne smijemo odustati. Dakle, uvijek biti na tragu naše struke. Od dragih suradnika, ali prije svega ljudi o kojima sam puno naučila, svakako je doktorica Željka Čorak. Na Institutu za povijest umjetnosti, gdje je ona radila, zajedno u istoj kancelariji sa Tonkom Arojevićem, Željka je i Tonko su me naučili da jednako treba cijeniti, vrednovati velika dijela hrvatske umjetnosti i svakom i najmanjem, i ponekad nam se čini i beznačajnom, spomeniku kulture treba pristupiti na jednako važan i vrijedan način. Tada, kao mlada ravnateljica, sam imala niti 34 godine kad sam počela voditi Varaždinski muzej. Bilo je tu puno pitanja, nema tog fakulteta koji vas može pripremiti za takav posao. Tada je Vladimir Maleković, ravnatelj Muzeja za umjetnost i obrt u Zagrebu, za kojeg ja još uvijek smatram jednim od vrhunskih menadžera u hrvatskoj muzejskoj djelatnosti, naučio da ili savjetovao u mnogim situacijama. Jer muzeji, pogotovo muzeji kao što je Varaždinski muzej, ne mogu funkcionirati samo sredstvima iz državnog proračuna ili gradskog proračuna. Naprosto moraš postati segment svoje zajednice i moraš surađivati s ljudima koji će ti pomoći na svaki način, pa i financijski. Ravnateljica muzeja, gospođa Jasna Tomičić, započela je i dovela pa gotovo do završetka obnovu i sanaciju Varaždinskog starog grada, u kojoj je uključen i novi treći po redu stalni postav kulturno-povijesnog odjela. Malo tko od Varaždinaca zna, naročito ovih srednje i mlađa generacija, da je obnovu starog grada zapravo financirao samo doprinos Varaždinaca, koji su i ljudi Varaždinskog kraja, koji su eto svaki mjesec od plaće jedan dio ili im se oduzimalo ili su oni davali za stari grad. Možda je i to razlog, ta duboka povezanost od prvih muzealaca kao što je Krešimir Filić ili Mira Ilijanić kroz proteklih 100 godina, da su i Varaždinci jako osjetljivi na svoju kulturnu baštinu, na svoje nasljeđe, a prije svega na stari grad. I uvijek će i jesu reagirali kada je stari grad došao u pitanje zbog nekih estetskih ili kulturoloških pitanja. Najvažniji projekti u mojih 40 muzejskih godina svakako je rad na zbirkama i na stalnom postavu u Varaždinskom starom gradu. Kao mlada početnica kustosica bila sam suradnica
kolegi Miroslavu Klemu na stalnom postavu, na obradi zbirki i njemu uistinu zahvaljujem na znanjima koje sam stekla i na jednom samopouzdanju u obradi tih zbirki. Ja sam oduvijek smatrala da stalni postavi nisu završena priča, da oni uvijek moraju dobivati nove sadržaje, biti modernizirani, ali se mora sačuvati ona osnovna koncepcija koju su postavili naši prethodnici. Tako da se ja možda na neki način sa postavom stakla, keramike, satova ili pak mode nastavila rad na toj koncepciji. Što se pak tiče izložba, radila sam uistinu na stotinjak izložba različitih kao autorica ili suradnica. Možda mi je jedan od najdražih projekata velika izložba posvećena Ivanu Kukuljeviću Sakcinskom, začetniku hrvatskog identiteta. A ono što sam željela, a uistinu nisam stigla, to je novi dio stalnog postava, a to je sakralno ruho ili liturgijsko ruho. Građa je većim dijelom restaurirana, pripremljena i nadam se da će to mlade kolegice eto realizirati. Kroz svoje osobno mišljenje u ovih 40 godina mislim da je došlo do velikih promjena. Jedan od razloga tome je, osim što se i ljudi i društvo mijenjaju, pa tako i kulturne potrebe za kulturnim sadržajima, ja vidim ovih posljednjih možda 10 godina taj ulazak politike u društveni život u Hrvatskoj, pa tako i u kulturu. I često se u kulturne sadržaje stavljaju projekti koji svojim estetskim, svojim vrijednostnim sadržajima ne odgovaraju varaždinskoj kulturi. Hobije čovjek ima od najranijih godina, tako sam imala i ja. Naravno da posao u muzeju najvažniji dio mog života bila je moja obitelj, koja je to dvoje djece i prvo onaj odgoj, a kasnije prijateljstvo i uzajamna pomoć. Od uvijek sam voljela putovati. To je sreća što sam i našla životnog partnera koji je isto tako volio putovanja i nisam nikad mogla to odvojiti, taj svoj profesionalni dio od svojih hobija u potpunom smislu, jer na tim putovanjima su opet bili moji interesi kultura, muzeji, sadržaji, ono što sam govorila o susretu sa originalnim predmetima, da bih to, ta iskustva ili te doživljaje mogla prenijeti u Varaždin i u svoj posao. Ja se nadam sad ću moći se puno više posvetiti, to je cjelogodišnje plivanje. Plivanje na bazenu, plivanje na moru, svako plivanje i voda. Očito je to nešto što me sad kad više ne skijamo, to je i bicikliranje. Mene ćete vidjeti uglavnom po Varaždinu na biciklu i taj dio je to nešto što me ispunjava. I naravno, u mirovini se želim baviti i sa svojom obitelji, ali i pročitati sve one nepročitane knjige i zapravo posjetiti i još neka mjesta na kojima nisam bila. Pa mislim da je kultura za Varaždin neobično bitna, ali i za cijelu Hrvatsku. Najbolje su to pokazala predstavljanje kulture 90-ih godina, kada je zapravo Hrvatska se stvarala kao nacija i zemlja i država. A danas je itekako važno jer Varaždin ima što ponuditi. Gradovi poput Varaždina sa svojom kulturnom baštinom kao tradicijska kultura, ta jedna kultura koja ima svoje duboke povijesne
i kulturološke korijene je zapravo ključna za prezentaciju svakog grada, a posebno Varaždina.